Svakog 10. u mjesecu svi putevi vode na Benkovački sajam. Ovog ožujka ni kiša nije uspjela pomutiti planove trgovcima i kupcima koji su odlučili pohoditi jedan od najpoznatijih i najstarijih sajmova u Zadarskoj županiji. Provjerili smo ponudu i provjerili smo što kupci najčešće kupuju. Danas dobro. Jel dođete svakog 10. ovdje na sajam? Dođemo. A odakle ste? Dugo selo, Brdsko Gori. Dobro. I kako se kreću cijene? A mi imamo samo nesilice danas, 10 evra komad. Dobro. 19 sjedni, počemo nositi i to je to. Dobro. A recite mi, je li prodaja bolja tijekom ljeta i na proljeće? Pa je, Više ljudi. više ljudi i više kupuju, a sad još malo slabije. Još je rano. Vaše ime, molim vas. Štef, Stjepan, Dragane, čevo ti piše na... Vidim. Hvala lijepo. Pozdrav. Prodaja danas je vrijeme kako je, jer tako, ne možemo se pohvaliti, a mi imamo svoju vlastitu proizvodnju od uzgoja svinja, to su domaći slavonski suhomesni proizvodi. Znači, od prilike da pojednostavim sve ono što na nekom klanju ima čovjek kod kuće, to mi imamo. Što se najbolje prodaje? Pa najviše ide kobasica u pravilu, slanina, čvarci, to je to. A recite mi što se tiče cijena, jeste li podizali cijene u odnosu na prošlu godinu ili ste ostavili isto? Pa ja bi drage volje digao, ali nemam kome. Znači prodaja je ipak malo opala. Ide mušterije koji dolaze, da nije lažno, onako koja cijena bila prošle godine da je ovo. Što najviše kupuju i kakve su cijene? Evo imam 10, 15 evra, 20, 30, 50. A jel vi to izrađujete ručno? Pa pola ručno, pola mašnički. I koliko vremena treba za napraviti jednu? Nije 5 sati, otprilike. Prosjeku 5 sati. I kako vam se sviđa? Pa, za sad mi bar je okej, a vidit ću još. Jeste li došli po nešto konkretno ili ćete malo pogledati? Malo ćemo pogledati i kupili smo nešto malo suvoga, malo kaveza, malo... Jeste li zadovoljni cijenom?